U programu Radija Kaj zadovoljstvo mi je pozdraviti Petru Detoni, doktorica medicine, specijalisticu pedijatricu, subspecijalisticu pedijatrijske kardiologije iz Poliklinike Medical. Prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepo što ste me pozvali. Kako prepoznati da naoko zdravo dijete ima problem s kardiovaskularnim zdravljem? Ima nasljednih bolesti srca i krvnih žila koje mogu ostati skrivene kod djece i pokažu se tek u odrasloj dobi, zbog čega je srčana bolest u obitelji jedan od važnih razloga za upućivanje djece na kardiološki pregled. Također neke srčane bolesti se ne vide u mirovanju, pokažu se tek kod tjelesnog napora kada srce mora brže i snažnije raditi. Zato je važno snimiti srčanu aktivnost u posebnim okolnostima, na primjer kod vježbanja. Iz vašeg iskustva, koji je najčešći razlog upućivanja djece na pregled kardiologu? Najčešći razlog je šum na srcu, a nakon toga odmah osjećaj lupanja srca, zamaranje kod tjelesne aktivnosti, nesvjestice, bol u prsima, visok krvni tlak, a kod mlađe djece roditelji obično dođu zbog nenapredovanja na tjelesnoj težini i poteškoćama u hranjenju. Srčane bolesti kod djece mogu ostati skrivene u slučaju da dijete nije puno fizički aktivno i one se mogu tek pokazati u slučajevima kad srce mora brže i snažnije raditi, kao što je to na primjer kod tjelesne aktivnosti. Tako da roditelji bi mogli zamijetiti da se radi o srčanoj bolesti u slučaju da se dijete zamara pojačano kod napora, što recimo prethodno nije bilo prisutno kao nekakav novi simptom, u slučaju da imaju nesvjestice, u slučaju da vide u određenim situacijama plavkastu boju kože oko usnica, na primjer, ili samih usana, pojačano znojenje, netolerancija napora, to su nekakve najčešći slučajevi gdje se neka bolest koja je u mirovanju zapravo skrivena može pokazati u određenoj situaciji. Naveli ste dosta, možemo reći, alarmantne simptome. Što tad učiniti? Koja bi bila preporuka roditeljima? Gledajte, u svakom slučaju dijete treba kardiološki pregledati. Znači, roditelji se moraju obavezno javiti nadležnom liječniku i požaliti se na simptome koje dijete ima. I liječnik u primarnoj zdravstvenoj zaštiti će ih uputiti. U slučaju da se radi o bilo kakvom alarmantnom znaku, uvijek se javiti u najbližu hitnu službu. Hvala na vašem vremenu. S nama je bila doktorica medicine, specijalist pedijatar, subspecijalistica pedijatrijske kardiologije Petra Detoni iz Poliklinike Medical.